I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video, moju novu reakciju. To će biti... I evo me nazvao da evo nastavimo video. Nabavite ovaj predobri merch i ajmo u reakciju. Evo krećemo u reakciju i... Ostavite like, subscribe-ite se na kanal, upalite zvonce, zapratite moj, zapratite Lazyjev kanal Osnovna familija i Zakon braće. Krenimo. People have asked me, like, how do I get to this where I'm at? It's my belief. Like, I believe so Brutalan strong. pogled, Sen Čustović, stvarno čestitam na snimanju, Lazy na svemu ostalom miksu, pjevanju. God. I believe in God the most. And after that, myself. Talk about the doubt you had in yourself. You're human. Poslušao sam već 1000 puta pjesmu i svaki put se čudim kako je dobra. Ovo je pogled još Lazyjeva. Predobro, predobro. Nije vaš posao da znate već je moj. Nabio sam mase pa uzimam veći broj. Teret stavljam na se, sve to hendlam kao stroj. Tebi možda ništa, al sam svojima heroj. Jer izgasio sam puteve ko nitko prije. Jer izgradio sam ljude pa se sada pije. Al uvijek netko se sa strane smije. Jer nikad neće znati koliko se za ovo gine. Nikad neće znati kak je nama bilo prije. Nikad neće znati kak su bile hladne zime. Nikad neće znati koliko glad je boljela. Nikad neće vidjet toliko pogreba i koljena su slomljena od padanja i poraza. Ali dalje trčim ponosan, sve sam morao sam. A oni misle da sam gotovan, dok moji vide da sam Bogom dan. I nisam flex, nego čista inspiracija. Sve što vidiš ovih ruku je kreacija. Sve što živim nekad bila je fiksacija. Nije glavni Lazy, nego Matija. Misle da me znaju na temelju alter ega. Šire priče ka je rekla neka manekenka. Kreću raditi na sebi, al od ponedeljka do tada uče sve o meni preko interneta. Jer uvijek lakše dati savjet nego ga primijenit. Uvijek lakše reći stranje nego nešto cijenit. Kažu da trebam se prizemljit. Kažu da lako me zamijenit. Nisam kurčevi, tako kažem da sam nezamjenjiv. Nije u redu neš sa tobom ako to te pjeni. Rođeni smo tako, to su pobjednički geni. Ne misliš valjda cijeli život provesti u sjeni. Igru je trebalo oživit pa sam ostavio srce na terenu. I u trenu vidim venu kako pumpa krvi kreće lupa. Trnci su po tijelu, znoj na čelu jer osjećam jezgru vrelu. To mi daje tolku vjeru, jer tako znam da stvoren sam za ovo. Noću pišem tekstove na prozoru sa sobom. Idem spavat nakon što se pozdravim sa zorom. Ovo ne možete drugačije shvatiti nego ako se to jedno proživjeli. Premlad da se osjećam ovako staro. Nisam biro pamet nego eto samo tak se dalo. Da sam barem malo gluplji sebi mislim stalno. Al znam od ove pjesme, to mi je sad jedna od najdražih Lazyjevih pjesama uz onu Depresija i ostale još ima par živimo snove i... Tako da nabavite eto merch forhustlers.com. Pjesma je presavršena, znači 10 od 10, jer stvarno je eto, ko je proživio bar 1% ovoga znače možda šta je ovo, što je zapravo pjesnik htio reći, što je realnost života, koji su zapravo, ako si proživio značeš što to znači, značeš što te čeka i značeš kako se nositi s time, tako da eto, ne želim ništa više tome reći, nego eto Lazy čestitam Svenu Čustoviću i čestitam svima koji su eto pomogli da eto Lazy tako daleko uspije. I znam da će biti još bolji pjesama. Subscribe-ajte se na moj kanal, stavite like, upalite zvonce, pretplatite se na kanal La Familia i pretplatite se na Zakon braće i do daljnjega, vidimo se, pozdrav, čao! After that, myself. Talk about the doubt.